Ja sam Marija Prekodravac, dolazim iz Zagreba, imam 30 godina. Bavim se apsolutno svime što se bave ljudi koji žele živjeti. Slikam i tako to u slobodno vrijeme, vozim longboard, imam dvije mace koje jako volim i one me održavaju jako na životu i tako, a radim u delt papiru. Nakon dvije godine sam se vratila iz Njemačke u Hrvatsku i došla u svoju kuću da je sredim i tako to. I ovaj dan nakon svog rođendana sam čula kako mi vani netko izbacuje smeće doslovno u dvorište. Izašla sam vani i uvidjela da to radi susjed da baca pet i u pol kanti u dvorište na prilaz za auto. Zamolila sam ga da stane, da popričamo o tome da to odnese u reciklažno dvorište. no što on meni počeo psovat mater i prijetnice da će mi zapaliti kuću i da on to ima pravo tamo bacati jer to je javna ustanova, da je to cesta. Probala sam na lijep način objasniti mu da to nije cesta, da je to moj prilaz za za auto, jel, za, da je to ulaz u dvorište i neka to pokupi i odnese u reciklažno jer da nije u redu da mi je deponi ispred kuće. Znači ljudi su tamo navažili namještaj koji je bio veći od visine moje kuće. Ovaj, a da stvar bude bolja reciklažna preko puta, pa mi nije jasno o čemu se tu radi. I čovjek ništa ima kod sebe sjekru na tom roliću na kojem je donosio te kante i upala koje je u moje dvorište i počeo je tom sjekrom se prijeti da će mi sasvično komade. Znaš, što sam je rekla susjed, nema potrebe za time, ja ću vam onda uzeti te kante i donijeti ispod vašeg vrta, pa ih vi onda odnesite sami u reciklažnu i to je to, cijeli put vam ne napravila. I tak sam ja došla po prve dve kante, donijela mu ispred njegovog vrta i kak sam ja njih ispustila, okrenula se čovjek me pogodio sjekirom u glavu. Što ja nisam bila toga svijesta, mislila sam prvo da sam dobila kamenom, ali u principu znam čime mi se prijetio, vidjela sam to u ruci kad me pogodio sjekirom, kad sam ja dole po tog udarca čučnula i okrenula se, doslovno je bila scena koja iz horror filma, vidjela sam kako ovako hoda i maše tom sjekirom ulazi u svoj vrt. I onda smo, eto, među vremenom mi došlo dečko, nazvali smo hitnu, policiju, sve i ja sam otišla u Vinogradsku, čovjeka su kao navodno zatvorili, onda su ga pustili na slobodu, nitko živ mi nije javio da je pušta na slobodu, što smatram da bi trebali napraviti jer je to onak obavještajno, jel? trebalo bi se obavijestiti žrtvu da je nasilnik pušten na slobodu. On meni dalje hoda oko ok kuće, e, nije u nikakvoj ustanovi, ima 81 godinu i zbog toga se može braniti sa slobode i mislim što ja mogu očekivati jedino da mi zapali kuću jer naše ne rade ništa što bi trebale. Prva priča je da je dobio zabranu 100 metara, pa sam onda čula da je, dobila, da je dobio 200 metara, onda sam saznala da je dobio 500 i zadnje što sam zvala policiju kad sam ga vidjela, rekli su mi gospodić, on ima 200 metara zabranu prilaska. kako ga vidite na cesti, vi ne možete ništa s time, najbolje vam je da pređete cestu i da idete dalje. Nemoguće je da ja njega zaobiđem na cesti jer moja ulica je slijepa i pri samom izlasku iz svoje kuće i svoje ulice ja moram doći do tog centra gdje mi se križaju ostale ulice i on kad tamo stoji na vrhu kaja mogu ništa nazad policiju koja će mi reći dođite kod nas i napravite zapisnik Mislim, svaki put da to radim, to je Sisyfo posao, jer mislim, koliko dugo da čekam, 10-15 minuta, 20, da mi se čovjek makne sa ceste, jer onak dida da ga zaobiđem, ne mogu ga zaobići, a on hoda okolo i dalje slobodan. Mislila sam da će zabrana prilaska riješiti taj problem, da mi se čovjek vrzma oko kuće, no međutim, nije ga riješio, njega to ne zanima. Ja ga konstantno vidim na ulasku u svoju ulicu, neki dan sam čak i snimila video, jer mi ga je već bilo preko glave. Dolazi mi na ruptu dole da gleda prema moje ne neku večer mi prijateljica bila na kavi, odlazila je na taksi iza moje kuće malo niže i zvala me i rekla kao mare ne želim te... Ne želim te baš ono uspaničiti ili nešto, ali neki čovjek stari stoji na mostu i gleda prema tvojoj kući. Sad sam mislila da ona mene zeza, međutim ispalo je da nije. Žena mi je rekla izađi van sama pa ćeš vidjeti. Ja sam izašla i stvarno vidjela starijeg čovjeka kako stoji na mostu i gleda prema mojoj kući, ali ne mogu točno reći da li je to on ili nije, jer nisam došla direktno do njega zato što ne idem nikuda. Znači, kuća mi je u slijepoj ulici, na rubu svega, oko mene prvi susjed je valjda 500 metara udaljen i nije baš ugodno da ti u usred noći. Kad ti vani pada kiša, hodaš okolo i gledaš da li je to netko ko te napao ili nije, jer ne znaš koja će biti povratna reakcija. Moj slučaj je bio u medijima, zato što sam bila na farmi 2015. godine, pa je to bilo zanimljivo iz tog razloga, kao ono susjed je pokušao ubiti natjecateljicu farme ili ne znam, ozlijediti tako te stvari. No, međutim, to nije cilj koji sam ja htjela da se desi. Ja sam to htjela da već ako izlaze u medije, da se napravi priča da onak zašto Ustavni sud ili bilo koji drugi, treći, nebitno, pušta luđake na slobodu. Nisam ja jedina koja ima taj problem. Znači, ima ih više i djevojka koja je silovana i tako XY još stvari, to je XY još situacija gdje su ljudi, se našli u bezizlaznoj situaciji gdje bi luđaci trebali biti zatvoreni tamo gdje pripadaju, a što okolo slobodni i to je zapravo cilj koji sam ja htjela da se napravi u medijima, to je nemoguće i zato sam vas zvala da mi pomognete jer vidim da se jedino vi sa time očito hoćete na taj način baviti. Ne znam zašto, ali nitko živ se ne želi s time baviti kako bi trebao. Svima je vijest kao vijest zanimljiva, ali detaljni problem kao da ne vide ili ne žele vidjeti. Javila sam se u 24 sata samo od sebe zato što sam primijetila da policija i sud ne rade svoj posao kako bi trebali. I strašno je žalosno da pored svih tih političara koji sjede u našem saboru, čovjek sam mora da se bori sa takvim nekim stvarima i da se sam javlja u medije da bi se nešto pokrenulo. Jer nije normalno da osobu u 30 godina netko osakati sjekirom i da danas ima određene posljedice koje će možda ostati trajne i da ta osoba sama kreće u sve to skupa zajedno umjesto da joj se netko javi, pita da li treba pomoć, kako je, da se brine, ne, jer mislim vlada bi se trebala brinuti, a ne radi po tom pitanju apsolutno ništa. Jedina osoba iz uh, hrvatske cijele politike i te scene uh, koja je stala u zašitu žena uh, koje imaju problema sa nasiljem nebitno koje vrste je Ivan Pernar. Premijer Plenković uh, koji se kao zalaže za zaštitu žena koje imaju problema sa nebitno kojom vrstom nasilja i koji je gurao Istanbulsku konvenciju. Vidim da bez obzira na moja čak tri izlaska u 24 sata nije prsto mrdnuo i nije mi se uopće javio po tom pitanju. Vidim da institucije ne rade uopće svoj posao i što se mene tiče osobno, s obzirom da vidim koliko Ivan Pernar se brine o ljudima i koliko izlazi u, na, na terene radeći sa, o tim problemima i baveći se općenito ljudskim situacijama koje su takve kakve jesu, ja osobno ću za njega glasa zato što taj čovjek je jedini koji mi se pojavio na vratima moje kuće, ukazao, znači na, primijetio kakav problem imam i vidim da se bori za ljudska prava i općenito za ljudske živote. Jer ovo što naša vlada radi je jedino da skuplja novac, sjedi u saboru i ne pojavljuje se apsolutno nigdje gdje bi trebala.